Aleksandar Leso Ivanović, ljudi sjenke. Ima na svijetu mirnih, dobrih ljudi, što kroz život nečujno i tiho gaze, kao da nogom stupaju po pamuku, a naše oči nikad ne opaze ni njih, ni njinu tihu radost ili muku. Ima ćutljivih patnika na svijetu, što se samo umorno i gorko nasmiješe na ljude kad se o njih teško ogriješe i suminu ih nevini nalik cvijetu. I ima ljudi usamljenih i bonih sa obrazima upalim i žutim, što ne čuje im se ni smijeha ni plača, što žive kao samotna i divlja drača, ali s bodljama unutra okrenutim, da nijedna nikog ne ogrebe i da nijednom nikoga ne ubodu do samo svoje rođeno srce i sebe. Njih ne vidi naše oko kad ih srijeta, kad tiho prođu u mimogredu mirnu, jer nikog oni ni laktom ne dodirnu u vječnoj gužvi i vrevi ovog svijeta. I žive oni tako nečujni i neveseli, i mile kao sjenke, kao vrijeme i sati. I tek kad umru slomljeni i uveli, objave crni posmrtni plakati da su i oni sa nama živjeli. Mlada za duša.